Akvakultura, ekologija, marikultura i druge važne komponente objedinjuje projekt koji je krenuo početkom ove godine. Prije jednu godinu dana smo prijavili projekt Blue Education for Sustainable Management of Aquatic Resources, odnosno Blue Smart. Javili smo se na poziv koji se zvao Blue Careers in Europe, a poziv je raspisao Europski fond za pomorstvo i ribarstvo, odnosno u njegovo ime Agencija za mala i srednja poduzeća. Projekt provodi Odjel za ekologiju, agronomiju, akvakulturu i partneri. Sveučilište u Zadru koje je nositelj projekta, da su nam partneri na tom projektu bili firma Cromaris iz Zadra, zatim Agencija za ruralni razvoj Zadarske županije Agra i WWF. Glavni cilj našeg projekta je onda znači poticanje zapošljivosti i mogućnosti zapošljavanja sadašnjih i budućih radnika koji rade u plavom sektoru. Planiraju to u iduće 2 godine trajanja projekta. U prvoj godini ćemo dakle otvoriti, započeti sa novim studijem na sveučilištu u Zadru. To će biti studij održivog upravljanja vodenim ekosustavima, a u drugoj godini ćemo stvoriti jedan novi tečaj koji će biti namijenjen svim ljudima koji rade ili namjeravaju raditi u sektoru plavog gospodarstva. Tečaj će biti otvoren na online platformi kako bi onima koji žele put bio otvoren brži i lakši. U pripremi samog projekta smo analizirali potrebe našeg sektora plavog u Zadru i županiji i preslikali to na cijelu Hrvatsku. I ono što je iz analize proizašlo je da potrebna nova znanja u tom sektoru koji će zapravo biti ostvareni kroz izradu tečaja na drugoj godini projekta. Njegova svrha će biti mogućnost školovanja novog kadra u sektoru ribarstva, isto tako za već zaposlene kadrove će biti moguće nekakva doškolovavanja. Ekološke komponente također jednako bitne u čitavom projektu. Važnost ovog projekta za sveučilište u Zadru i za Zadarsku županiju leži u tome da je Zadarska županija vodeća po količini u akvakulturi pa i u ribarstvu. I prepoznali smo dakle problem mogućeg nedostatka kvalificirane radne snage u tom sektoru, tako da ovaj projekt zapravo bi trebao doprinijeti stvaranju novih vještina i novih radnih mjesta.